Zdrav Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaš na početku, tako je sada, biti je Boga. Kraljice mira, moli za nas. Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še enkrat v naši domači oddaji Pot poti. Tokrat smo na obisku prav pod vašo željo, spoštovane gledalke in gledalci, obiskali Međugorsko vitkinjo Marijo Pavlović Ljoneti. In lepo je, in Bogu hvala, da Boga damo na prvo mesto in potem so vse stvari na pravem mestu in prav Bogu hvala, da se lahko danes s Vitkino Marijo Pavlović. Lep pozdrav svima, koji ste na ovaj Gospodov dan sa nama. Hvala Isus i Marija i vama, Marija Pavlović. Hvala Isus i Marija. Dobrodošli. Svi gledalci katoličke misije Put putevi su radosni. Što ćete govoriti o našoj dragoj emisiji Putevi po Hrvatsko, Put put i po Slovenačko i Bog vas živio, Marija. Hvala, ja ću rado nastaviti da vas zaljubim u Gospod, kako je ona od samih početaka dozvolila da se mi zaljubimo u nju. Hvala lijepo. Na početku bih vas molio možda da, kada se to dogodilo prvi put da ste sreli Gospod i kako se osjećate o Gospin glas? 24.6.81. Gospa mi se prvi put ukazala, zapravo meni, 25.6. Jer prvi dan ja nisam bila, jako mi je bio. I dan poslije je se Gospa ukazala meni jako, jer taj dan moja mama, prvi dan je se ukazala Gospa mojoj sestri, još jednom Ivanu, koji je drugi dan nije ima snage da dođe i moju sestru su roditelji uzeli i poveli daleko da ne bude ovdje
kod naših kuća, gdje se Gospod pokazivala, jer tada je bio komunizam ovdje. I 25.6.81. ja sam ostala kod kuće. I onda je našla Vicka, Ivanka i Mirjana koje su sjećale u srcu da se vrate opet tamo. I od 25.6. mi smo se Gospod približili i od tog momenta je počela nama svakidašnje ukazanje, meni još danas, Ivanu i Vicki. Vjerovatno će se dosti naših gledalaca opitati kako pravzaprav izgleda Gospa. Gospa je lijepa. Više puta kad gledamo neku Gospinu sliku i kažemo, ne postoji riječ da bi mogla opisati Gospu. Ali uvijek mi kažemo da dolazi, ima na sebi sivu haljinu, ima bijeli veo, krunu zvijezda, oči plave, kost crn i jedan oblak na kojem stoji. Gospa nikad nije dodirnula zemlju. I njezin glas je tako sladak, tako divan, da mi ne možemo pisati. Ne samo kao jedna melodija koja nas nekako zagrli, nego čitavi Gospin stav je tako lijep da mi svaki put kad gledamo Gospu, nama izgleda da gledamo kraljicu. Ne samo kraljicu neba i zemlje, nego i majku Isusovu, iako ona izgleda mlada kad je vidimo. Što želi Gospoda nam kaže u njenim porukama? A u zadnjom poruki kaže, vjerojatno ćete me dopuniti, da ovo je čas molitve. Ovo je vrijeme molitve. Nek vam ovo vrijeme bude vrijeme molitve, tako je rekla. I rekla je, draga djeco, ko uvijek, i hvala vam što ste odazvali mom pozivu. Gospod nas je tokom čitavih ovih godina pozivlje, zove da svaki od nas stvarno bude svjestan ove milosti i da prihvati milost, da je stavi u praksu, kako je Gospod počela davati poruke na samom početku za nas, za župu Međugorje, za onda malo pomalo Gospod počela davati poruke za sve one koji žele prihvatiti njene poruke. Znači, nije važno odakle smo, ko smo, koju smo školu završili, koje boje kože imamo. Svi smo pozvani, kako Gospa kaže, na ovaj put svetosti. Ona ga tako zove. I posebno potiče sve nas da budemo njezine ispružene ruke. Ono što je Gospa Fatimi rekla, da molimo za one koji ne mole, da ljubimo za one koji ne ljube, da klanjamo se oni koji se ne klanjaju pred presvetim. Da stvarno budemo ispružene ruke svima onima kako Gospa sad na posao znači svakog drugog u mjesecu preko Mirjane pozivlje sve nas da stvarno prihvatimo još dublje onaj put koji Gospa kaže da molimo za one koji su daleko, za one koji nisu poznali Božju ljubav, da budemo mi oni nosioci, ne samo Božje ljubavi, mira, molitve, klanjanja i svega onoga što nas Gospa potiče i pozivlje. Iako od samog početka Gospa nas je vodila jednim putom, kako ona kaže, putom mira, putom, ovdje je došla kraljica mira, njezna prva poruka je poruka mira. Kako je osjećaj kada razgovarate sa Gospom i kada ode? Svaki put kada razgovaram s Gospom, to je jedna velika radost. I mi nemamo riječi. Nemamo riječi jer govorite o Gospi. Svaka riječ je tako škrta, tako siromašna. I na poseban način, za vrijeme ukazanja, kad mi prije ukazanja više puta imamo 1000 ljudi koje želimo preporučiti, 1000 bolesnih koje želimo preporučiti, 1000 onih koji su potrebni. U momentu ukazanja mi vidimo da Gospodino srce je toliko veliko, da smo svi njezina djeca, da svako od nas je tako važno Gospod. I kad Gospa kaže, draga djecu, Gospa nas stvarno potiče i pozivlje da svaki od nas bude ono njezno dijete koje će stvarno rast i biti sličan Gospi, da je imitira. Šta želi Gospa preporučiti nama katolicima? Gospa nas sve potiče i pozivlje da budemo, ja mislim, prva stvar radosni, da smo kršteni. Jer ja mislim da je to najši dar.
za sve nas. A onda na poseban način u onoj radosti da kažemo da Bogu, u toj radosti da odgovorimo svim srcem, svom snagom za sve ono što nam Bog daje. Što vam znači sveta misa, vjerojatno i tudi našim gledalcima? Pa Gospod je kaže da je sveta misa nezamjenjiva, da ima puno ljudi koji žele zamijeniti svetu misu na nekim dobrim dijelom ili da dadnu lemuzinu, crkvu ili ne znam ja neki drugi način. Gospod je kaže da je sveta misa nezamjenjiva, da je to susret naš, mi i Bog. I Gospod nas uvijek potiče da stavimo Boga na prvo mjesto u našem životu. Ako je moguće, svaki daš na misli. A ako ne, onda vas ne vidio. Kako su prvi kršćani govorili, bez svete misle ne možemo živjeti. Zapravo to želi Gospod danas. Da svaki od nas se zaljubi u nju i ona nas preko svoje ljubavi vodi prema Isusu, vodi nas prema Eukaristiji, vodi nas prema klanjanju, vodi nas na jednom dubokom putu obraćanja. Vjerovatno će naši gledalci se pitati kako moliti se, dosta pitaju. Pa Gospod je kaže, molite se, nek svaka molitva koju molimo, nek bude molitva srcem. I ja mislim, najvažnije je reći da, odgovor da Bogu, a onda sigurno ako mi volimo i ljubimo Boga iznad svega, onda sve ostalo ćemo raditi s ljubavom, s radošću. I neće naše kršćansko zvanje više biti teret, ko što više puta osjećamo potrebu da kažemo to od nas crkva puno traži, više puta mladi naprijed žele se pobjeći od crkve, jer žele slobodu i slobodu i čak i u grijehu. Gospod nas poziva i potiče da budemo preko ispovjedi, preko sakramenata, preko na poseban način, preko susreta s Bogom u svetoj misiji, u svetoj ispovjedi, da svaki od nas stvarno raste na ovom putu, kako Gospod kaže, putu svetosti. I da otkrijemo u ovom putu radost. To je, ja mislim, najviši dan. Što jedno sam o misiji potputi, a sada ću na želju naših gledalca i u njihovo ime postaviti koje pitanje. Većina dosta nas je pitalo, kako ste se osjećate od istega prve susreta s Gospom i što? Prvi susret koji smo bili s Gospom, kad je Gospod došao, pobjegli smo jer niko nije mogao vjerovati. A onda malo pomalo zaljubili smo se u Gospu. I postali smo, ja osjećam, prijatelji Gospom. Iako nakon svih ovih godina osjećamo veliki respekt prema Gospi, prema svem onome što Gospod govori. I u poniznosti želimo stvarno živjeti najprije mi i onda svjedoči našim životom drugima ono što nam traži. Ali ja mislim da je najljepše baš to vidjeti da je Gospa još s nama. I to je, ja mislim, najljepši dar gdje Gospa svaki dan želi da svaki od nas bude konkretni našim životom, našim svakidašnjim obraćanjem, našim da kažemo ja želim Boga staviti na prvo mjesto u mom životu, želim se odlučiti na put svetosti, kako je Gospa rekla, čitajte živote svete i imitirajte im. Gospa zapravo želi da nam kaže da ne postoji samo, ne znam ja, jedna Madre Tereza ili da postoji Don Bosco koji je privlačio omladinu ili ne znam ja, Don Domenico San Domenico Savio ili Sveti Franjo ili Sveti ne znam nijako Dominik ili naprimjer sedam ovi sveti koji su stvorili ovu zajednicu Serviti Marija, oni službenici Gospini Marije. I na poseban način koliko redova znam koji su se stvorili od sveti ljudi. Ja govorim, najvažniji moment nama, ako sam majka, da budem sveta majka u mojoj obitelji, ako sam otac, da budem svet otac u mojoj obitelji i da bude odgovoran za moju djecu, moj život, da svjedočim. To zapravo Gospa želi. Sigurno, ako sam svećenik, da budem svet svećenik u mojoj župi, da moja župa sa mnom, preko mog, mi ove godine slavimo godinu svećeništva. Mi imamo
divan primjer svetog Ivana Aškog, koji je bio svećenik i koji je dao se potpuno Bogu. Vjerovatno se i naši gledalci i mi niti ne moramo shvatiti što znači Gospina škola ljubavi. Sigurno. Ja mislim da je najviši uspjeh svi u nas da počnemo ljubiti onako kako Gospa ljubi. Da budemo stvarno njezni nosioci, njezine poruke i svjedoci i onoga što mi više puta ne shvaćamo. Jer mi više puta mislimo se zašto Gospa ovoliko dugo ostaje. Onda imamo neke naše odgovore. Ali, kako Gospa kaže, Bog mi je dozvolio da mogu biti s vama. I ja mislim da je to najviši dar ljubavi Božje prema čovječanstvu danas. I svaki dan ja to u mom srcu mislim i razmišljam na poslan način. Zahvaljujem Bogu na ovom daru njezine prisutnosti, gdje pozivlje svaki dan više i više ljudi da stvarno prihvate Boga i stave Boga na prvo mjesto. Prije sam na slovenačkom jeziku kazao da treba staviti Boga na prvo mjesto i da predati život Bogu i posle nema kakvih većih poteškoća, Bog sve vodi tamo. Bog sve zna i vodi na pravi put, sigurno. Gospa vam je dala i posebno na kanon molitvu za one koji još nisu poznali ljubav Božju. Nam možete nešto reći o tome? Pa, Gospa nas uvijek potiče i pozivlje da svaki od nas svakim danom više i više postane ljubav, postane mir, postane molitva. Kako Gospa govori, vi budite oni koji će moliti za obraćanje, oni koji su daleko, koji ne vjeruju. I mi vidimo svaki dan ljude koji dolaze ovdje u Međugorje, koji su prije bili daleko i koji su otkrili veliki dar da budu ovdje s Gospom, a u isto vrijeme osjećaju potrebu da odgovore, da postanu kršćani. Ja se sjećam ovdje jednog Židova koji je došao ovdje u Međugorje i vraćajući se iz Međugorja on osjetio da postane katolik, da potpuno živi Gospodine poruke. On je danas, ima centar međugorski u njegovoj obitelji. I on nastoji da svjedoči. Više puta smo bili zajedno u Londonu, on je iz Londona. I on uvijek govori o Međugorju. S takvom ljubavlju, s takvom radošću. Jer želi prenijeti onu radost koju on ima i drugima. I jasno da su baš sve to Plodovi Međugorja. Plodovi, sigurno i da, koji mi imamo, ljudi koji su se upoznali s Međugorjem, osjećaju potrebu da pomognu na obraćanju drugim ljudima. Vjerojatno, to je velika ljubav Gospe da tako dugo dolazi kod nas. Sigurno. Da li ste kad razmišljali o redovničkim zvanju, mnoga duhovna zvanja rodili se baš u Međugorju. Da li nam možete nešto kazati? Pa od samog početka ja sam mislila da ću biti časna sestra i da ću poći u samostan. Ali imala sam jedan problem. Puno ljudi govorilo i puno čak sestre koje su mi govorili, Marija, u redu, ali ako ti odeš u samostan, onda će ti zabraniti da nešto moći više govoriti o Gospi, o njeznim porukama. I onda sam govorila da mislila sam tada da mogu čak biti i ovako nosioc Gospinih poruka. Sigurno moj život i život svi nas vidjevaca je baš ono totus tus, kako je sveti papa Pao II, papa Pao Ivan II rekao totus tus, tako i mi stvarno želimo da naš život bude totalno Gospini, da budemo stvarno Gospini instrumenti u ovom vremenu koje nam je Gospa dala, jer ja osjećam da je ovo Gospino vrijeme. Danas imate svoje obitelj, obaveze. Možete nam savjetovati kako uskladiti duhovni život sa ovim zemaljskim?
Pa ja mislim, u svemu mi možemo sigurno, da nemamo obitelji, onda bi rekla, kako više puta kažemo svećenicima, to je njihov posao. Ali više puta kad se ja sustavim s mamama, u školi, s djecom, na vjernavku, ne znam nija šta, gdje, onda kad kažu ti možeš biti sveta, znači mogu i ja. I to je poticaj drugim ljudima da stvarno, ja mislim, danas je najviša borba, baš ta, da se obitelj postane svet, da obitelj bude otvorene životu, da obitelj kaže ja želim Boga staviti na prvo mjesto, u mojoj obitelji. Kako Gospa kaže stavite Sveto pismo na vidljivo mjesto u vašoj obitelji, čitajte svaki dan. Gospa stvarno potiče sve nas i poziva da svaki od nas bude svjestan da crkva nije ovo, ovi zidovi, nego da smo crkva mi i da gradimo u našim srcima, u našim obiteljima, u našim župama, u našim radnim mjestima, tamo da gradimo Kraljevstvo Božje. Primio sam veliko tudi pisama gdje baš pitaju kako se obraniti Sotone, čeprav nam je majka Gospa kazala. Mi znamo, Svetom pismu kaže, molitvom i postom, kako nam kaže, a nečisti duhovi se mogu otkloniti. Znači mi molitvom i postom, molijeći, postojeći, sigurno, bit ćemo više otvoreni, ne samo milosti Božoj, nego bit ćemo otvoreni i prema sakramentima. Gospod nas te ispovjedajte na svetu misu. Ja uvijek kažem, jedan čovjek koji ima problema sa zlim ili odlučio slobodno, jer mi smo svi slobodni, Bog nas je stvorio slobodno. U slobodni Gospod nas poziva da se odlučimo na put svetosti, ne na put zla, nego na put dobrote. I Gospod svaki dan nas potiče na to. Vjerojatno je pri tome potrebna i sveta misa, krunica. Kako ne? Bez svete mise, krunice, molitve, posta, mi ne možemo, jer ne možemo pobijediti zlo. Ali moliti, postiti i biti u sakramentu, kako se kaže, biti u milosti, primajući milost. Idemo na svetu ispovjed, mi ćemo biti čisti u našem srcu. Tada smo bez grijeha, preko ruka svećenika koji nam daje odrešenje, u tom momentu mi smo bez grijeha. Znači u milosti smo i Bog će nam dati milost. Još uvijek imate ukazivanje svakog dana i kad slušamo i čitamo Gospodine poruke koje nam šalje o vama, osjećaj da je Gospa vrlo zabrinuta u ovom dobu. Pa Gospa nije previše zabrinuta, ali nas pozivlje. Pozivlje da više puno me ljudi ovih dana zvao kada je Gospa rekla draga djeco, ovo je vrijeme milosti, molite, molite, ovo je vrijeme molite, ovo je vrijeme odlučite se za molitu. Zapravo Gospa nas potiče, ovo je vrijeme kad svaki od nas više misli na odmor. Odmorite se, mi ne možemo se odmoriti ako nismo u Bogu. Zato nas Gospa potiče da stvarno u molitvi otkrijemo mir, otkrijemo, kako se kaže, jedan psalm kaže, samo je u Bogu mir, dušo moja. Ja mislim, ako mi idemo tražiti Boga, znači osobni mir, onaj mir koji dolazi samo od Boga. Da li je ovo doba teško biti Kristov učenik? Zavisi, zavisi. Uvijek kažem, ako mi prihvatimo da budemo radosni svjedoci, onda će nam biti sve radost. I križ, i patnja. Ako počnemo misliti da je teško biti kršćanin, onda ćemo biti kao depresivni. A Gospod nas uvijek potiče da bude svjesni da je Isus umro za nas i uskrsnuo. I u tom svijetu uskrsnog Isusa, Gospod nas potiče da živimo radosno. Što bi na kraju položio na srce nama, slovenskim gledalcima i svima koji nas prate u misiji po tim putevi po Hrvatsku, što bi im preporučio? Ja uvijek kažem, molite, jer bez molitve nemate budućnosti, kako Gospa kaže, neka molitva bude radost. I sigurno, ako prihvatite molitvu, da molitva bude na prvo mjesto u vašem životu, sve ostalo će biti važno, ali neće biti važno kao Bog. Jer Gospa nas potiče preko molitve,
da stavimo Boga na prvo mjesto. Ja mislim, u našoj obitelji, u našem, na našem radnom mjestu, tamo gdje smo, Gospod nas potiče da stvarno budemo njezine ispružene ruke. To vam stvarno od srca želim i ja ću preporučiti večeras kad bude moment kazanja. Gospod, sve vas, sve vaše nakane. Molim, lijepo, hvala lijepo. Zahvalio bih se vama na razgovoru u svoje ime, u ime naših gledalca i u ime televizije. Poželio vam sve najbolje, te neka vam dobri Bog, Bog bude dobar na platniku vječnosti. Hvala, hvala lijepo, lijepo. Hvala Bogu i hvala Gospu na ovoj milosti koju nam je dao. Svima lijep pozdrav iz Hercegovine sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Uvijek Isus i Marija. Oče naš, koji jesi na nebesima, svecijenje Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Daj nam danas naš svakodnevni hljeb, svakodnevni naš naše hljeb, svakodnevni naš hljeb, svakodnevni naš hljeb, svakodnevni naš hljeb. Zdrav Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada, biti je Boga. Kraljice mira, moli za nas. Sina, Duhu Svetom. Pozdrav!